Civilizacijski doseg društva sadržan je u Ustavu. On prije svega treba štititi temeljne zasade civilizacije, primjerice jednaka prava svih građana bez obzira na njihovu različitost. Te zasade nisu nikle iz povijesnih mitova ili dogmi sadašnjice, već su proizašle iz humanizma i znanosti. Ravnopravnost i poticanje različitosti temeljne su vrijednosti suvremene civilizacije. Naša udruga Center for Inquiry promovira između ostalog te civilizacijske vrijednosti i jedini odgovor na referendumsko pitanje može biti protiv.